Ja bih postavila jedno pitanje ministrici, znači Mikulić, vezano znači za ovo što smo mi donijeli u proračun za 2019. godinu vezano za besplatne udžbenike do 5. razreda. Zanima me kad bi to trebalo biti objavljeno, pošto evo roditelji nisu upoznati s time, evo i ja kao roditelj, mi smo dobili ono spisak kao navodno literature koja će trebati znači za narednu školsku godinu, pa me evo zanima kako ćemo to provesti i na koji način će se to odraditi. Hvala. Zahvaljujem. Zastupnica Gordić, ministrica će odgovoriti. Ministrice, izvolite. Svima, uglavnom škole će biti pravovremeno obavještene samim tim i roditelje, to je u konačnici i obveza direktora, odnosno ravnatelja, tako da se ne trebate sekirati, sve će biti na vrijeme. A nastava počinje tek u 9. mjesecu, znači imamo dovoljno vremena. Hvala. Zahvaljujem ministrici. U cijelom zakonu o udžbenicima i nastavnim sredstvima za osnovne i srednje škole u županiji Zapadno-Hercegovačkoj riječ prosvjete zamjenjuje se riječju obrazovanja jer je izmijenjen naziv Ministarstva prosvjete, znanosti, kulture i športa županije Zapadno-Hercegovačke, kako se zvao kad se donosio predmetni zakon, u Ministarstvo obrazovanja, znanosti, kulture i športa, što znate i sami. Drugo, tada kad se donosio zakon, u samom tekstu se spominjao Zavod za školstvo iz Mostara, a mi sad imamo Zavod za odgoj i obrazovanje koji je stavljen na ta mjesta gdje je bio ovaj terijen. A najbitniji razlog izmjene ovog zakona jeste nabavka udžbenika sredstvima osiguranih proračunom i to je u članku 5 koji kaže, ne zanima li potrebe da ja to čitam, s obzirom da imate u vašim materijalima, uglavnom ministar odlučuje koji udžbenici i druga nastavna sredstva će se koristiti u određenoj školskoj godini za redovite učenike u osnovnim i srednjim školama u županiji Zapadno-Hercegovačkoj sukladno važećem zakonu o javnim nabavkama u Bosni i Hercegovini, ako su udžbenici i nastavna sredstva se nabavljaju iz sredstava proračuna županije Zapadno-Hercegovačke ili iz proračuna Federacije Bosne i Hercegovine, što se možda može desiti. Uz uvjet da zadovoljavaju kriterije važećeg udžbeničkog standarda i da su kataloguju na popisu odobrenih udžbenika i drugih nastavnih sredstava. I drugi koji iz istog članka, stavak drugi koji se odnosi na udžbenike koji se ne nabavljaju iz sredstava osiguranih u proračunu, to je onaj dio koji nabavljaju roditelji, uglavnom trebaju zadovoljiti kriterije važećeg udžbeničkog standarda i da su na katalogu i popisu odobrenih udžbenika i drugih nastavnih sredstava. Dalje, stručni aktiv i školac, područje određene jedinice lokalne samouprave mogu dati obrazloženu preporuku ministru koji udžbenici i druga nastavna sredstva bi se trebala koristiti na području te jedinice lokalne samouprave. Hvala lijepo. Zakon je izuzetno važan za sve, pošto se na njemu temelji cjelokupno, znači sve što se događa, događa se zapravo u obrazovanju i to je jako bitna stavka. Svako dijete se uči, izučava, znači mislim da je i ta literatura koju će koristiti izuzetno bitna i važna. Mi smo imali sastanak županijskog odbora naše stranke gdje smatramo znači da zakon nije dobra postavka i smatra da se to trebalo izmijeniti, da sam ministar donosi odluku koji udžbenici i druga nastavna sredstva će se koristiti, znači biti upotrebi iduće školske godine. Smatramo da se time u potpunosti isključuje struka, to je znači ljudi koji će raditi, znači profesori, nastavnici, učitelji. Smatramo da bi trebalo znači, napraviti jedno vijeće koje bi sačinjavao naravno resorni ministar, odnosno ministrica u ovom slučaju, dio ljudi koje će imenovati znači, evo, i naš zavod znači, za obrazovanje tako. I znači, netko još znači, struke gdje bi bilo više osoba i na osnovu toga znači, bi se mogla donijeti kvalitetna odluka. Isto tako bi skrenula pažnju, nisam ovdje vidjela da se spominje i kvaliteta udžbenika.
Ja evo kao roditelj, kao mama, evo dvije cure koje su završile sad trenutačno treći razred, kad uzmete taj udžbenik, znači ako ima dijete uči jedno, ako ostavi cijelu godinu pa ga nikad ne otvori, non stop se znači događa da sve strance iz tog udžbenika ispadnu, onda mi roditelj trebamo lijepiti. Mislim da se treba skrenuti pažnja na kvalitetu udžbenika. Nekada se radi ti šivanje, da tako kažem, tvrdi uvez, i gdje su udžbenici bili puno kvalitetni, danas se to lijepi, ali se izuzetno loše lijepi. I jednostavno mislim da po tom pitanju treba se u ministarstvu skreći pozornost, ja ću uputiti na javnu raspravu taj dio, mislim da je kvaliteta preloša, znači ovih naših postojećih udžbenika. Mogu donijeti i udžbenike od prošle godine koje sam osobno kupovala, nove udžbenike, tako da se vidi kakva to kvaliteta, kakva je kvaliteta zapravo tih. Evo ja se nadam da ćemo vidjeti evo i kroz javni, nisam ovdje danas pripremila amandman, ali ću svakako pozvati na raspravu ispred stranke, tako da nadam se da ćete uvažiti, da znači ćemo napraviti nekako vijeće, smatram da i svakdje, znači u svakoj, ako pogledamo i šire, znači više ljudi donosi odluku, ne samo resorni ministar. Hvala. Hvala zastupnice Lovrić, čisto da ne ispane nedorečeno. Nije zapostavljena struka. Znači, ovi udžbenici po kojima naša djeca rade prošle 6-7 godina, svi redovno su odabirali stručni aktivi. Udžbenici se nisu mijenjali, a u samom postupku odobravanja udžbenika, znači, sudjeluje isključivo struka. Svi naši udžbenici su odobreni, uradila se recenzija, opet pod pokroviteljstvom struke. Znači, struka. Ovdje se, pretpostavljam da je to i razlog zašto ste ova kluba, osim kluba HDZ-a, tražili u stvari prepravak sa hitnog na nekakav drugi. Znači, meni je samo bitno da se ne shvati ovo tijelo, da ne shvati da je ovo samo volja ministrice, odnosno ministra, kogod da on nekad bude. Nije riječ o tome, nego ministar u ovom slučaju bira najpovoljnijeg. Juče cijeli dan, jutros, i vjerojatno će ovog polemika se nastaviti ko zna koliko do javne rasprave. Žao mi je što su se stručni aktivi digli kao da ih se nikad ništa nije pitalo. Znači, sve to je jedan udžbenik, odgovorno tvrdim, jer sam ja između ostalog i 23 godine provela u školu. Od te 23 godine, 21 sam bila nastavnik. I znam kakva je procedura bila i prije 5, 10, 15, 20 godina. Znači, nije nikad zapostavljena struka, u konačnici da je zapostavljena. Ne bi obavijestili sindikat koji je bio dužan da obavijesti sve ostale da idemo s ovim zakonom. Ako imaju nekakve pritužbe da se jave. Znači, struku stavljamo na prvo mjesto. Evo, upravo iz ovih razloga što sam opustila ovo sad reći, gospođo, hvala vam.